Drugi dio dana, drugi dio dana. U drugom dijelu dana, u ovom zimskom mjesecu siječnju u 16 sati i 6 minuta, govorimo o nečem što je stvarno zimska tema. I drago mi je što nam je u studio došla povjesničarka umjetnosti i muzeologinja, gospođa Sonja Švec-Španjol. Dobar dan vam želim. Dobar dan. I kad sam rekla zimska tema, pa stvarno priča o kojoj ćemo vam pričati je samo nešto što je zimska stvar. Tako je, zapravo zimska kolonija Zilik kada je osnovana je bila osnovana baš u tom periodu kao inicijativa da ne postoje i tada u Hrvatskoj, ondašnjoj Jugoslaviji nije postojala nikakva zimska kolonija. A zašto u zimi? Zato što je zimska kolonija Zilik nastala u suradnji sa Domom za nezbrinutu djecu i kako su tada tokom zimskih praznika obično djeca išla na praznike kod bake i djedova kako bi se djeca koja nemaju adekvatnu roditeljsku skrb nekako animirala. Savršeno rješenje je zapravo bilo spoj umjetnosti i djece, da se kreativno izražavaju, da nešto nauče i da se zaokupiraju misli i na svoj način provesele. Sad, Zilik, pa kolonija, pa moramo ipak malo objasniti što je to. Pa inače likovne kolonije funkcioniraju tako da se odabere nekakvo mjesto u prirodi gdje skupina umjetnika na 8 i sami sa sobom stvaraju, bivaju inspirirani tom prirodom i međusobno se druže. Ovo je specifična kolonija zato što osim što umjetnici imaju, znači Zilik se dijeli na veliki i mali Zilik, osim umjetnika koji borave u domu i stvaraju tako svoju umjetnost, postoji takozvani mali Zilik gdje su umjetnici u direktnoj interakciji sa djecom i oni zapravo kroz likovne radionice sa njima stvaraju, tako da i djeca imaju svoj mali Zilik i malu izložbu gdje na kraju Zilika predstavljaju svoje radove koji su nastali tokom radionice. Ali morate nam još reći gdje je taj Zilik? Zilik je u Karlovcu. Znači, inicijalna ideja je došla od, pa recimo, najvećeg naivca iz Karlovca Petra Grgeca, koji je tada bio predsjednik udruženja naivnih umjetnika i on je htio u svom gradu pokrenuti likovnu koloniju. Njegova supruga Dana je bila već surađivala je sa Domom za djecu Vladimir Nazor i ona je predložila da se upravo tamo održava kolonija. Tadašnji ravnatelj Petar Car je objeručke prihvatio tu ideju i izuzetno mu se sviđala ta fuzija umjetnosti i djece i eto, tako je nastala zimska kolonija u Karlovcu, koja traje već punih 43 godine. Dakle, 43 godine je netko birao umjetnike, 43 godine je netko s njima dogovarao, 43 godine su ti umjetnici radili s djecom, a ove godine izbornica kolonije ste vi. Tako je. U početku je kolonija nastala, prvenstveno su se okupljali inicijativom samog predsjednika naivni umjetnici. Postepeno su se počeli su se uključivati i akademski umjetnici. Danas imamo i akademskih umjetnika i umjetnika amatera. Dolazili su i poznati povjesničari umjetnosti, znači kroz povijesti Vladimir Bužančić i Stanko Špoljarić i drugi eminentni povjesničari umjetnici su sudjelovali i bili izbornici kolonije. Posljednjih 15 godina je to bio Nikola Albanese, a od ove godine sam ja izbornica. Dakle, zimska likovna kolonija se održava ove godine 43. put. Toliko moja sugovornica godina sigurno nema. Ona se zove Sonja i ove godine je izbornica kolonije. Kolegica koja je godinama radila na ovom našem programu i bila je zbilja legenda i je još uvijek u svim našim pričama, Astra Božiković je pratila, znam, mnoge kolonije i onda je uvijek to bilo, kako da nekako kažem, gospođo Švec-Španjol, zadana tema, dakle zna se ko će doći, zna se ko će biti od umjetnika, zna se
ko će biti od novinara. Samo se djeca mijenjaju i odrastaju, a umjetnici se isto tako druže na tim kolonijama. Tako je, znači prvih 10 godina umjetnici koji su započeli nekako su stalno ostajali. Povremeno vidite nekakvih 4 do 5 novih imena i onda kad se oni pojave i oni ostaju sljedećih narednih 10 godina. To se stvarno stvaraju posebne veze, toliko da su djeca imali svoje favorite među umjetnicima s kojim bi se družili. Ivan Rabuzin koji je tamo gostovao i prvo bi povremeno samo dolazio, je na kraju boravio i spavao u domu jer je htio baš cijelokupnu atmosferu osjetiti. Umjetnica Katja Boldin je portretirala tu djecu, na kraju im je darovala portrete i štićenici doma kada bi odlazili iz doma nakon što su bili punoljetni bi odnosili te portrete kao uspomene. Petar Grgec, osnivač, je praktički do svog umirovljenja znači boravio tamo. Petar Car, ravnatelj doma, bilo mu užasno teško kad je odlazio jer je doslovno podigao i pratio svu tu djecu. Jedna posebna atmosfera, Marija Braut je isto sudjelovala, ona bi fotografirala djecu, sljedeće godine bi donirala svoje fotografije sa prethodnog Zilika domu, što je isto ušlo u fundu Zilika, tako da zaista izuzetno dugovječna i kolonija i sami sudionici. Da li vi kao izbornica pozivate umjetnike kad znate tko su djeca kojeg su uzrasta i koji su njihovi interesi, ili bude obrnutim putem? Bude obrnuto, znači umjetnici sami koncipiraju radionice i napišu kojem uzrastu bi bilo namijenjene te radionice. Naravno, odabiru se različiti uzrasti zato što na koloniji ne sudjeluju samo djeca iz doma, nego i djeca iz lokalnih škola i djeca iz drugih dječjih domova, tako da zaista ima dovoljno djece da svi mogu sudjelovati i odabrati radionicu koja im je po njihovom afinitetu. A i same radionice, znači umjetnici su vrlo fleksibilni i mogu prilagoditi da ista tema bude obrađena i za djecu manjeg uzrasta i stariju djecu. Tako da uvijek se to nekako upotpuni. I ko je vama ove godine onda, ko su osobe za koje ste vi rekli vi ćete se družiti, dođite, dobro ste došli? Pa moj nekako princip izbora je bilo za umjetnike koje poznajem i za koje znam da zaista vole raditi sa djecom. Znači izabrala sam profesoricu sa Akademije likovnih umjetnosti za koju su mi studenti rekli da je izuzetno dobar pedagog. Osobno poznajem njezin rad i divim joj se samom njezinom stvaralaštvu. Odabrala sam, to je Gordana Bakić sa Akademije likovnih umjetnosti. Mlada umjetnica Ida Blažić koja je izuzetno osebujna i ona zaista vrlo često radi radionice sa djecom, vrlo je kreativna, vrlo je educirana jer je doktorirala na Kineskoj akademiji umjetnosti. Duje Medić je jedan mlađi umjetnik koji ovako djeluje dosta ozbiljno, ali izuzetno duhovit i simpatičan i pristupačan. Tatjana Politeo vodi sama i Nina Iris Bešlić inače vode radionice sa djecom, znači to je nešto što žive svakodnevno, tako da je nekakav princip bio da budu raznoliki umjetnici, jer su ove godine izuzetno raznolike radionice. Imamo i kipare i slikare i grafičare, izrađivat će se maske, izrađivat će se lutke, bit će crtež posvećen liniji, nekakve prostorne recimo instalacije da djeca nauče nešto i o prostoru i što se sve može napraviti u poznatom ambijentu i nekakvom imaginarnom, tako da je nekako princip je bio raznolikog da se za svakog nađe nešto. Da, i sve to nešto će se naći na jednom mjestu u Karlovcu od ponedjeljka do petka. Tako je, znači princip je takav da svaki umjetnik, 5 umjetnika, svaki umjetnik jedan dan drži radionicu, 2 termina, ujutro od 10 do 12 i popodne od 3 do 5. Osim funkcije izbornika, osim izabrati teh 5 umjetnika da drže likovne radionice, tradicija je da se i sam Zilik svečano otvara i obilježava
obilježi izložbom jednog hrvatskog doajena. Ove godine je to Ljubomir Stahov, koji je isto bio izvrstan pedagog, predavao je na Akademiji likovnih umjetnosti, sada je već nekoliko godina u mirovini, tako da u ponedjeljak 25. siječnja u 7:30 na večer u Zorin domu, maloj dvorani, će se svečano obilježiti otvorenje njegovom izložbom. I sigurna sam, gospođo Švec-Španjol, da umjetnicima neće biti jednostavno, ali da će biti izazovno sigurno. Treba znati zabaviti djecu, osmisliti program i zaposliti ih nekoliko sati dnevno. Apsolutno, pogotovo zato što zadnjih nekoliko godina je izuzetno puno djece sudjelovalo, tako da je zaista bio izazov kako im svima pridobiti pažnju, zainteresirati ih i da predano rade tih nekoliko sati, ali vjerujem da će uspjeti, jer kažem, svi imaju iskustvo u pedagoškom radu, tako da vjerujem da će uživati. Da. Hvala vam lijepa što ste nam predstavili 43. Zilik, zimsku likovnu koloniju, koja, kako piše u dopisu, predstavlja jedinstven spoj umjetnosti i humanosti kroz rad akademskih umjetnika koji tjedan dana svake godine u siječnju provode s djecom bez roditelja, odnosno bez odgovarajuće roditeljske skrbi, kako bi oplemenili njihov život uspostavljanjem pozitivnog odnosa prema umjetnosti, čime djeca proširuju vlastite obzore, ma ne samo djeca, i umjetnici koji tamo dođu. S nama je bila ovogodišnja izbornica Sonja Švec-Španjol. Hvala vam lijepa. Hvala vama puno.